Dobar vam dan, vrijeme je za OBN Info, moje ime je Aida Spahić. Dobar dan, ja sam Edis Deljković, najprije neke od vijesti dana. Sutra bi trebalo da dobijemo konačan odgovor, imamo li novac ili ne. Elvis Kelmendi ostaje u pritvoru, slučaj preuzima Eulex. U OBN Info govorimo da li će doći do poskupljenja mlijeka. Saznajte i kako svjetski biznismeni dočekuju taksi vozilo. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda nada se da će izvršni odbor Međunarodnog monetarnog fonda sutra razmatrati zahtjev naše zemlje za standby aranžman i da će aranžman potom biti i odobren. Naime, sutra bi trebao biti dan odluke šta će biti sa našom zemljom ukoliko nam se kredit ne odobri, pitali smo Nikolu Špirića, ministra financija Bosne i Hercegovine. Ja za sada nemam nijednog signala iz MMF-a koji bi upućivao na to da neće biti novog aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Dakle, ono što ja znam, stvari idu u skladu sa onim što smo napisali u pismu namjere. Da ne prijeti bankrot, ali u svakom slučaju aranžman sa MMF-om bi nam pomogao da sačuvamo makroekonomsku stabilnost i da u ovo vrijeme globalne ekonomske financijske krize se krećemo. Dakle, neće biti bankrot, a mislim da mnogi rurado priželjkuju bankrot Bosne i Hercegovine, zemlje u kojoj žive. Proizvodnja mlijeka i mliječnih proizvoda u Republici Srpskoj i Federaciji ove zime će drastično biti smanjena zbog suše, a moguća su i velika poskupljenja. Da su poskupljenja sve neizvjesnija, podsjećaju nas i vlasti koje zapravo ništa ne čine kako bi se spasila poljoprivreda u našoj zemlji. Današnji udarac je da nema dogovora o uvođenju plavog dizela za poljoprivrednike. Nije postignut dogovor oko izmjena zakona o akcizama, čime bi se stvorile pretpostavke za uvođenje plavog dizela za gospodarstvenike u BiH. Ovo će ih dodatno ugroziti. Lošemu stanju u gospodarstvu doprinijele su i elementarne nepogode, koje će se odraziti na nestašicu i nova poskupljenja. Do nove godine pa tamo jednostavno kila mesa će biti puno skuplja jer ćemo poklati ovo do nove godine što imamo poklati i onda ćemo imati, nećemo imati dovoljno mlijeka, nećemo imati dovoljno mesa, stvarno nećemo imati poljoprivrede. Bosna i Hercegovina godišnje uvozi 70 milijuna litara mlijeka dok se izvozi svega oko 50%. Iako je cijena mlijeka u maloprodaji od marku i 20 do marku i 80, mljekarima ostaje tek 52 feninga. Poskupljenje mlijeka je neizbježno. Nemoguće je da neko očekuje, recimo ako mi imamo 100% poskupljenje stočne hrane, da možemo prodavati litar mlijeka za pola marke i da možemo funkcionisati. I gospodarstvenici RS-a kažu da će predstojeća zima biti vrlo teška. I u susjednoj Srbiji već su najavljene nestašice mlijeka i mliječnih proizvoda, a proizvođači će nastojati tržište stabilizirati uvozom iz drugih zemalja. Slična situacija je i u Hrvatskoj, a na to, podsjetimo se, od prošle zime ukazuju i hrvatski mljekari. U četvrtak će biti održana i sjednica vlade federacije na kojoj bi trebalo biti govora o pomoći gospodarstvenicima. Ako im se ne pomogne, najavljuju drastične korake. Svakako da će se doživjeti jedan veliki pokolj ako u četvrtak 27. vlada federacije ne bude preduzela određeni set mjera da spasi ovo što se da spasiti. Mi ne vidimo boljitka, jednostavno mi vidimo do 60% da se može uništiti stočni fond. Prema ocjeni gospodarstvenika iz Bosne i Hercegovine i regije, povećanje proizvodnje mlijeka može se očekivati tek od lipnja 2013. ali pod uvjetom da se ne ponovi ovogodišnja suša. Istraživanje u vezi sa visinom bruto domaćeg proizvoda po stanovniku u zemljama jugoistočne Europe i ostalim dijelovima svijeta pokazalo je da većina država Balkana ima vrlo nizak BDP u odnosu na ostatak Europe. Prema posljednjoj analizi Međunarodnog monetarnog fonda iz travnja 2012. Albanija se sa 3.992 američka dolara po stanovniku nalazi na 88. mjestu u svijetu, što je najslabiji plasman od svih zemalja u okruženju. Nešto je bolja Bosna i Hercegovina koja se sa 4.618 dolara po stanovniku nalazi na 86. mjestu na svijetu. Makedonija je s BDP-om 5.016 američkih dolara po stanovniku pozicionirana na 84. mjesto, Srbija je 75. sa 6.081 dolar, Crna Gora je 69. sa 7.317, a najbolje plasirane zemlje regije na listi MMF-a su Hrvatska i Slovenija. Hrvatska je 45. sa 14.457
$27 po glavi stanovnika, a Slovenija je regionalni lider prema visini BDP-a koji u toj zemlji iznosi $24,533 po stanovniku. To je ovu članicu Europske unije svrstalo na 32. mjesto svjetske liste. Najviši BDP na svijetu ima Luksemburg i to $113,533 po stanovniku, te slijede Katar, Norveška, Švicarska, Ujedinjeni Arapski Emirati, Australija, Danska, Švedska, Kanada i Nizozemska. Nastavljajući rad na predmetu kodnog naziva BOS, službenici SIPE su uhapsili Hatu Bešlagić zbog sumnje da je oštetila budžet Bosne i Hercegovine u milionskim iznosima kršeći propise pri uvozu robe i tekstila iz Mađarske i Italije. 62-godišnja Hata iz Doboja sa boravištem u Mađarskoj, gdje je obavljala funkciju direktorice firme, konkretno se sumnjiči da je kao član organizovane kriminalne grupe učestvovala u uvozu tekstilne i druge robe iz Mađarske i Italije, za koju je preko svojih pravnih subjekata registrovanih u Mađarskoj sačinjavala fiktivne fakture i popunjavala ih netočnim sadržajima o vrijednosti i količini robe koja se uvozi. Zbog općeg zdravstvenog stanja te poodmakle trudnoće optužene, danas je u kantonalnom sudu Sarajevo odgođeno suđenje Dani Škrbi optuženoj za svirepo ubistvo sarajevskog fotografa Mustafe Bukvića 23. februara ove godine. Novo ročište u ovom predmetu zakazano je za 2. oktobar, kada bi trebao biti otvoren dokazni postupak sa slušanjem prvih svjedoka optužbe. Branilac optužene, advokat Mihat Kočo, izjavio je da se njegova branjenica ne osjeća dobro, te da ni fizički niti psihički nije u stanju pratiti suđenje, zatraživši odgodu pretresa. Optužena Škrba navela je da je cijelu prethodnu noć imala trudove. Elvis Keljmendi, sin narkobosa Nasera Keljmendija, ostaje u pritvoru i nadležnost u cijelom slučaju preuzima Eulex. Podsjetimo, Elvis Keljmendi je uhapšen prije 2 dana u okolini Peći, nakon čega je predat kosovskoj policiji. Za njim je još 2010. godine kantonalni sud u Sarajevu raspisao potjernicu zbog pokušaja ubistva Elvisa Hodžića u sarajevskom naselju Brijek. Kancelarija Interpola u Bosni i Hercegovini predala je kosovskim organima svu dokumentaciju vezanu za sina Nasera Keljmendija, koji se nalazi na crnoj listi SAD-a i kojeg je Bijela kuća označila kao jednog od 3 najveća narkobosa u svijetu. Ja mogu da potvrdim da je Eulexova policija juče uhapsila osobu koja je osumnjičena da je počinila teško ubistvo 2010. godine u Bosni i Hercegovini, kada je ubijen Elvis Hodžić. Ovaj slučaj istražuje mešoviti tim koji čine Eulexov i lokalni tužilac. Kako će se slučaj dalje razvijati, ja ne mogu trenutno da odgovorim na to pitanje. Američko savezno tužilaštvo saopćilo je danas da je Srbin iz Bosne i Hercegovine Mladen Mitrović prilikom predavanja zahtjeva za državljanstvo Sjedinjenih Američkih Država nije